to nazovem, Milanović, međutim vidim dakle, nekakvu banalizaciju jednostavnih tema. Dakle, sam poziv, sad moramo malo pedagogije, vidim da se stalno bavimo nekakvom istinom i pedagogijom, uz ponovno diskvalificiranje svih drugih na niz načina, ali bitno je da to javnost ipak čuje. Dakle, poziv za sastavnje, to vide ovi ministri, koji su po zakonu tamo, imaju nekog iz Vlade, obrana, unutarnji postupi, onaj godišnji za nacionalnu sigurnost, pravo su živanski, tako dalje. Potpisujemo predsjednik države i predsjednik Vlade. Dakle, to je poziv. To je jedini akt koji mi trebamo zajednički potpisati. Da bi se došlo u fazu potpisivanja dokumenta kojim se saziva Vijeće za nacionalnu sigurnost, potrebno je prije toga da se oni koji to sazivaju i njihovi suradnici, dakle njihovi uredi, dogovore o tome koje su teme sastanka, koji je dnevni red, kad je sastanak i gdje će sastanak biti. To su sve stvari za koje ne treba formalna korespondencija predsjednika Vlade i predsjednika države. Zbog toga postoje ljudi protiv predsjednika ureda, recimo predsjednikovog ili mog. Dakle, to su ljudi koje ja dobro poznam, jednog i drugog, već skoro 30 godina. I ne treba zato danas u intervju vrijeđati te ljude, nazivati praktički svoga predstojnika ureda, kao da se bavi nekim drugim zanimanjem. Ja poštujem i ljude koji radi u kotlovnicama. To je častan posao. Svako zarađuje svoj kruh. On na taj način, što radi? Diskvalificira koga? Možda predstavnika ureda u vladi Zvonimira Prku Petečića ili svoga predstavnika ureda Orsaka Koga? Kako je s to koga? Što se s tim postiže? Zato vas molim da kad postavljate pitanje, nas dvoje smo danas vodili razgovor na tu temu, pogledajte malo, sagledajte što je činjenično bitno i što je apsolutno nebitno. Dakle, ako imate jednog glasnogovornika koji tvrdi a nismo dobili nikakav materijal iz ureda vlade, a nije niko rekao da ću im potpisati ja taj papir, rekli smo dostavit ću. Ja sam već rekao prošlog tjedna, ako se sjećam, raspravi čini mi se o izvješću o radu vlade, kako je biti cijela ta inicijativa promašena. Dakle, bit te inicijative odnosi se na 2013. godinu, vladu Zorana Milanovića, odluke o tarifama, sklapanje ugovora. Vjerujem da će to sve skupo biti raspravljeno, prema tome ta interpelacija najmanje ima veze sa našom vladom. Sastanak Vijeća za nacionalnu sigurnost, poruke nove sa Pantovčaka stižu, kaže predsjednik da tamo ni muha ne može ući nepozvana, da ona neće vjerojatno ni oni ministri koji ste dovodili tamo posljednji put, nego samo oni koji su po zakonu članovi Vijeća za nacionalnu sigurnost. Dakle, hoćete li onda držati se toga strogo da dovedete samo one koji jesu članovi Vijeća ili će biti još neki? Slušam vam, Berko. Kako je to pitanje uopće? Dakle, temeljem čega vi ovo govorite? Samo moram, mi se bojiš da ne znamo šta je razlog. Dakle, predsjednik Republike napominje da nećete ponovno dovoditi ministre koji nisu članovi Vijeća za nacionalnu sigurnost. Ili to normalna komunikacija s Pantovčaka, ili to očekivana komunikacija u ovom trenutku? Trebaju li biti prisutni i neki drugi po vašem mišljenju ili ne, osim oni koji su strogo po zakonu članovi Vijeća? Nebitno tema, dakle, zadnji put smo imali to Vijeće za nacionalnu sigurnost u jeku COVID-19, dakle, na moju inicijativu, tamo je, čini mi se, od svih ministara, koji inače tamo po zakonu ne bi trebali biti, bio ministar zdravstva. Ako se sjećate, imali smo tu raspravu sa ovim kreativcima u Saboru, brojnim medijima, kad sam ja rekao 28. siječnja da se ministar zdravstva mora fokusirati na koronu, onda je krenulo medijsko ridikuliziranje moje izjave, što ja sad to govorim o koronu, kako je korona, tako dalje, pa eto, cijeli svijet u cijeloj godini, u zadnjih 100 godina smo vidio takvu pandemiju, vidio takvu ekonomsku krizu, takvu financijsku krizu. Na tome, to su nekakve trivialni komentari, nakon što ta isti gospodin o kojoj govorim, te prihvati sve te ljude na sastanku. Ne znam, čemu ex post 8 mjeseci nekako apsolutno ne bi to lamentirao. To vam je odgovor. Danas smo se podnijeli još na nova odluka.